Crkva koja se uzdiže na papinstvu kao podlozi dobiva od njega svu svoju snagu i čvrstoću, govorio je blaženi Ivan Merz, koji je u liku Svetog Oca promatrao primjer istinske odanosti i vjernosti Kristu i njegovoj crkvi. Iz zahvalnosti 1926. uveo je obilježavanje Papina dana u Hrvatskoj. U tome ga danas nasljeduje križarska organizacija. Papin dan obilježava se na dan izbora za Petrova nasljednika. Svrha proslave Papina dana je znači da približimo ulogu pape puku. Znači da papa nije neko vanzemalja, da se tako izrazim, nego čovjek koji je blizak narodu i koji je tu radi naroda. Još od prve proslave na obilježavanju sudjeluju učenici, studenti i bogoslovi, jer upravo oni u svojoj bezbrižnosti mogu najvjernije iskazati svoju ljubav. Križari su za ovogodišnju proslavu inicirali projekt Papin dan u školi. I zato je naša obaveza i odgovornost u tome ih usmjeravati i uzor za svakodnevni život staviti upravo papu. Evo i sam papa u jednoj od svojih misli ovako kaže: djeca nas uče da vidimo stvarnost povjerenjem i čistim pogledom. U 4 godine papa Franjo toliko je toga pokrenuo. Temeljno obilježje njegova papinstva trajna je obnova crkve. Kao istinski pastir u svemu što čini polazi od sebe. Hoće li papa Franjo ostati samo tražitelj ili će se crkva stvarno obnoviti, ovisi o mnogo čimbenika, istaknuo je profesor Baloban, no proces je počeo i povratka na staro nema. Papa Franjo poziva na istinsko traženje zajedničkog puta prema onom uvijek aktualnom i inspirirajućem, a to je Isusovska i Evanđelska crkva, odnosno život kršćana prema modelu Nazarećanina. O papi Franji kao suradniku mladenačke radosti govorio je velečasni Cujzek. Podsjetio je na njegove riječi neposredno prije svećeničkog ređenja. Ono što u njima prvo plijeni pažnju jest posvemašnja iskrenost, toplina, srčanost, otvorenost, vjera i nada. To možda u današnjem svijetu jesu apstraktni pojmovi, koji, ako nisu njegovani stvarnim životnim situacijama, lako mogu postati prazno slovo na papiru, ali ako je u njima utemeljen stvaran život, onda njihovi plodovi zaista mogu činiti i velike stvari. Papa Franjo svojim je dolaskom počeo na novi način voditi Kristovu crkvu. Neposredan u govoru dotiče i najteže teme, poziva na dijalog, otvara nove ekumenske putove, a navještanjem Božjeg milosrđa sve ohrabruje na povratak Bogu Ocu, istaknuo je biskup Gorski na misnom slavlju u Zagrebačkoj prostolnici.